neke njegove izjave štete i imidžu Hrvatske. Pa evo, lično, baš sam jučer to komentirala. Prvo, predsjednik to ne koristi zbog vanjske politike, da se razumije. On to koristi zbog unutarnje politike. On vanjske političke teme koristi da bi HDZ-u uzeo ono što je 30 godina HDZ-ovo leno i na što misle da imaju monopol, a to je Bosna i Hercegovina, odnosno Hrvati u Bosni i Hercegovini, domovinski rat, generali itd. On koristi pri tome upravo i vanjsko-političke teme koje postaju kolateralna žrtva te njegove politike napada na HDZ. I to nije odgovorno. Ja ću to reći, to nije odgovorno prema međunarodnim odnosima Republike Hrvatske. Dakle, ne možemo na taj način se postavljati u međunarodnim temama, u međunarodnim odnosima prema Finskoj i Švedskoj, da bi zabili koji poen HDZ. Dakle, HDZ-u treba zabijeti poene na domaćem terenu koristići argumente koji su vezani za Hrvatsku, jer ovo drugo zaista može proizvesti štetu. A zašto? Da je Milanović opozicijski političar, to je bilo ok. Međutim, s obzirom na to da je on na funkciji predsjednika Republike, čija je ustavna uloga sukreiranje vanjske politike, tada njegove riječi imaju veću ozbiljnost i veću težinu i on zaista kao institucija predsjednika Republike Hrvatske u tom smislu na to treba paziti.